Te 2002. sklopljeni su štetni ugovori za našu općinu, županiju i u konačnici za državu. Mađarskim investitorima najvrijedniji dijelovi našeg kraja zauvijek su prepušteni bez kontrole i bez nadzora. Tako je stanje i danas. Obveze stoje, objekti vape za ulaganjima, imovina se protivno ugovorima prodaje, pravna osoba i dalje je uknjižena na 60.000 m2 pomorskog dobra.